Znači, ukoliko bi nas zmija ugrizla, nebitno koja, ako možemo zmiju uslikati, odnosno mobitelom fotografirati, to bi bilo u redu. Ako ne, znači ranu isprati, što manje se kretati i uputiti što prije kod liječnika na hitan prijem kako bi nas obradio. To je ono što bi trebali učiniti kod ugriza. A u slučaju ako imamo zmiju u određenoj prostoriji, to uvijek ljudima kažem i griješe, znači nikako ne ostavljajte otvorena vrata. Ako je zmija u prostoriji, zatvorite vrata, ispod tih vrata ukoliko ima razmaka stavite mokru krpu i tada je sigurno gdje se zmija nalazi i kad dođemo na intervenciju znat ćemo ju i moći pronaći. Ukoliko ljudi ostave otvorena vrata, onda više se ne može znati je li zmija odgmizala iz prostorije ili u kući. Samo kada ugriz zmija ako je otrovnica, nikako podvezivanje, nikako presijecanje ranje, isisavanje, to sve ništa. To je najbolje da se čovjek smiri što prije. Smiriti, ako je za ruku, podvezati ruku, što manje kretnje, ako može da ne trči nešto, da se što manje krv cirkulira i prvo na hitan prijem, to je najbolje. Onda će doktori svoj dio odraditi, što je njihova struka.